Što ste vi lijepe, Bože. Tako. Ide sad to sve naprijed. Ide sad to sve naprijed. Dobro, dobro, to će vam doći te odatle, samo da sad sve nije ovdje. Ste posebno si bune lijepe, nema, najljepše ste. Najljepše. Kako vam, kako ti ime? Tebi? Senada. Senada, tako zlato. Lagano, hoću vas dvojicu. Hoću vas dvojicu. Samo mi još pali. Lagano. Ja rana dva. Lagano. I Miš. Puno vas pozdravlja. Ovo je važno.